U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Na oknu teškog vremena, ovdje u zemlji Hrvatskoj, zemlji kršćanskoj, napokon, rukom Gospoda, zakuca sloboda. Ote se suza oku, ote se uzdah usni. Preko hrvatskih prostora zabruji čudesna simfonija zvona, nikad čuvena. Zamrežeše se uzvici u krešendu. Čovjek slobodan. Zemlja slobodna. Crkva slobodna. Gle, tihih čitača znakova koje Gospod ostavlja svuda oko nas. Cvjetovi davno svenuli, bude se. Procvala stoljetna lipa, zahirio svaki list na hrastu kraj putašu. Zasjale Madonine oči s drevne slike crkvice na brijegu koju su teške ruke krvnikove s kamom skrale sjaj. Čovjek slobodan. Zemlja slobodna. Crkva slobodna. Gospod zamilova sveca i patnike. Domoljubnike i stradalnike. Žrtve i žrtvenike. Blagoslovi krv za još jedno rađanje. Blagoslovi glase bola sivim pejzažima. Blagoslovi suze i nasmiješi se. Za novo domovinstvo, za novi početak, nov način ljubavi. Čovjek slobodan. Zemlja slobodna. Crkva slobodna. Razvidno sasvim daleko, u nebosklonu pobjedonosnoga stijega, najvidljiviji znak. Alfa i omega. Hoće li do Maja živjeti za pale, kao što su pali živjeli za nju? A onda, u sedmo ljeto hrvatske slobode, tek u minuše ratne trublje, u predjubilejskoj godini Boga Sina, stvara se nov zavičaj. Nova domovina. To je zavičaj križa. Duhovni prostor u slavonskim njedrima. Duhovni obzor sa Sokolovca. Stornja Svete Terezije Avilske. Sa svih crkvenih tornjeva slavonskih. Glasom jerihonskim dođe radosna vijest. Požeška biskupija, Požeška crkva ime nosi. Ivan Pavao biskup, sluga slugu Božih, na trajan spomen. Preslavno djelo evangelizacije koje su izvršili sveti Ćiril i Metod, glavni zaštitnici Zagrebačke metropolije kod Boga, želimo da se sada nastavi novom snagom. Stoga, uz prethodno odobravajuće mišljenje časnog brata Đulija Enaudija, naslovnog nadbiskupa Vilamanje u Tripoliju i apostolskog nuncija u Hrvatskoj, a pošto je saslušana Hrvatska biskupska konferencija po preporuci državnog tajništva, služeći se našom apostolskom vlašću, odlučili smo od Zagrebačke nadbiskupije odvojiti dekanate koji se uobičajeno nazivaju Požega, Virovitica, Našice, Nova Kapela, Nova Gradiška i Pakrac, kao i župe Jasenovac, Krapje i Lonja. Te smo iz tako izdvojena područja utemeljili novu biskupiju pod nazivom Požeška. Dano u Rimu, kod svetoga Petra, 5. dana mjeseca srpnja godine gospodnje 1997. 19. godine našega pontifikata. Sretan ti rođendan, crkvo Požeška.
U ime Gospodnje, tebi zborim neznani. I tebi, dijete, i tebi, putniče, prolazniče, i tebi, Romaru, čuj priču s obala Panonskoga mora. Božuška crkva se stvara i u vrijeme milosnovinu. Tek jeka odzvanja. Ti, kormilaru, izvezi, izvezi na pučinu. Prignite uho, puci, da biste čuli sitan vezak riječi bez pretička, u kojem je 10 ljeta jedan dan, a dan u istinu kao 10 ljeta. Priča je to o Požeškoj crkvi, našem ponosu, tom novom svetom zavičaju koji se rađao stoljećima iz riječi i po njoj nadošao cvjetnim stazama i na svetoj zemlji Hrvatskoj. Sa zaručnikom svojim uzdigao svetu majku, da plodi, da tvori i rađa, u borbi sa zmajem ognjenim da prostore stvara sretnog zavičaja. Tko nam je prvi zavičajnik? Antun, biskup mu je ime. Ivan Pavao, biskup, sluga slugu Božih, ljubljenom sinu Antunu Škvorčeviću iz klera Zagrebačke nadbiskupije, dosadašnjem predstojniku Katehetskog instituta pri Katoličkom bogoslovnom fakultetu u Zagrebu, izabranom biskupu nove Požeške biskupije, pozdrav i apostolski blagoslov. Da bi se mudro izgrađivalo jedno Kristovo tijelo koje je crkva, trebaju biti izabrani najbolji katolički muževi kojima se povjerava biskupska služba. Pošto smo apostolskom konstitucijom Preclarum Evangelizationis ovoga istoga dana utemeljili novu Požešku biskupiju, sada joj želimo providjeti prikladna pastira i učitelja. Nakon što smo dobro razmotrili preporuku kongregacije za biskupe, odlučili smo povjeriti upravljanje tom biskupijom tebi, ljubljeni sine, koji se odlikuješ razboritošću, pobožnošću i djelatnom ljubavlju. Stoga te puninom naše apostolske vlasti imenujemo biskupom Požeške stolne crkve, podjeljujući ti pripadna prava uz odgovarajuće obveze. Dano u Rimu, kod svetog Petra, 5. dana mjeseca srpnja, godine Gospodnje 1997. 19. godine našeg pontifikata. Nosi ime i teret križa s Kristom. Po blagopokojnom Ivanu Pavlu II. Po njegovim molitvama i ranama. Po ljubavi za crkvu i zemlju Hrvatsku. Po primasu Hrvatskom, Franji, nadbiskupu, divne uspomene. Po Đuliju Enaudiju. Po molitvama puka s kraja na kraj zemlje. Prvi zavičajnik, nasljednik apostola, učitelj i pastir. Poseban je to zavičaj, naš dom. Samo tkanja naših srca. Svemu strane uzljubljene. Od Gospoda zamilovane radošću i patnjom. Vremenom rađanja i vremenom umiranja. Vremenom veselja i vremenom tuge. Od stoljeća sedmog. Slavonske ravnice i slavonskog brđa. Od drevne Požege i svete solunske braće. Od drevnog Martina, Andrije i Demetija i Kaptula i Vočina. Od Kobaša i Kutjeva, od Lovčića i svetoga Augustina. Do naših dana. Zavičaj svih koji su zazvali ime nad svakim imenom. Koji su pisali prošlost razgovora s Bogom Tvorcem stotinama pera. Tisućama glasova. Tisućama oblika svoje ljubavi. U svom zavičaju križa, u našem zavičaju. Otac biskup Antun po snazi duha Kristova koje se preljeva od vremena Kefe
kormilar na nemirnom moru, hrabro izveze hram sveti u Gospodinu, hram Požeški, crkvu Požešku, u samu zoru na pučinu. Otvaramo danas novu stranicu prisutnosti Isusa Krista i njegova spasiteljskog dijela među nama, uspostavom Požeške biskupije i ređenja njezina prvog biskupa. Ta stranica, međutim, nije nepoznata. Ispisana je krvlju Isusa Krista, u kojoj nam je Bog sam posvjedočio kolika je vrijednost čovjeka kada se za njega zauzeo u sinu svome do kraja, do usmrt. Nikodeme, Bog je tako ljubio svijet, da je dao svog jedinorođenog sina, da ne pogine ni jedan koji u nj vjeruje, već da ima život vječni. Ko je li Božje spasenske sigurnosti na zemlji? Ako je čovjek bio put kojim je Bog zagrlio ovaj svijet, onda je sasvim razumljivo da drugi Vatikanski koncil svečano izjavljuje da je upravo čovjek put crkve. Čovjek mora biti i put Požeške crkve, koja je danas ovdje po nama učinila svoj prvi korak. Biskup Antun 28. rujna 1997. godine. Sebe, spoznati Boga, zadobiti mir. Na čelu crkve Požeške uči, posvećuje, upravlja Antun biskup, naš pastir, po Kristu za Krista, po čovjeku za čovjeka, za bližnjega svog. Slaže otac biskup već desetljeće Požeški dekalog. 10 ljeta ispod slavonskog nebišta eho odzvanja riječi Požeškog zajedništva. Od Slatine do Ilove, od Drave do Save, neka si jedno gnjezdo svije za dobro crkve, za sve ljude, za jedinstvo vjernih biskupije. Jedno sa Kristom, jedno sa crkvom, s klerom, sa svojim pastirom. Sa svima tko nam je sestra i brat. Ne časi, sestro, ne časi, brate. Dođi i pristupi. Potvrdi vjeru. Za tebe uvijek kuca Kristova srca zlačani sad. Ovdje je u ovu našu katedralu postavljeno sjedište, katedra za biskupa. Naime, Sveti Otac imenovao je biskupa da u Požegi kao jedan od apostolskih nasljednika bude blizu vjernicima,
te im sa svoje učiteljske stolice trajno svjedoči i doziva u svijest ono što je Isus svojim najbližim učenicima povjerio. Još više, ovaj skup po Euharistiji jest očitovanje i ostvarivanje našeg biskupijskog zajedništva kao crkve o tajstvene stvarnosti Božjega naroda kojem je Isus Krist u snazi svoga duha, voditelj, jamac i pastir. Biskup Antun, 28. rujna 2000. godine. U našoj crkvi sjeme se sije široko. I danas na deseti god sjetva po Gospodu donosi obilan rod. Lovro nam sveti pokazuje blago koje čuvamo, odano, vjerno. Ono je čovjek, bit će po Bogu neizmjerno. Svatko u svojoj službi, svome dijelu prijegorno prijanja. I svak se moli. Daruj nam, Gospode, što više duhovnih zvanja. A Gospod ne ostavlja svoje. Za svako biskupijsko slavlje, sjemeništarci, klerici, kao pčele oko oca biskupa se roje. I donose obilat plod. Kao u davna vremena i đakoni laici su tu. Na ponos crkve Hrvatske, prvi na požeškom tlu. Na četvrtu vazmenu nedjelju, nedjelju dobrog pastira, 14. svibnja, slavi se svjetski dan molitve za duhovna zvanja. Neka svećenici i vjeroučitelji zajedničkim dogovorom pronađu mogućnost da na različitim razinama u ovoj osobitoj prigodi pokrenu vjernike na molitvu i žrtvu za duhovna zvanja, te prikladnim katehezama i drugim programima pomognu djeci i mladima u njihovom razmišljanju i odlučivanju za duhovno zvanje. Potaknite srednjoškolce i dječake viših razreda osnovne škole da sudjeluju na susretima koje povjerenstvo naše biskupije za duhovna zvanja organizira u sjemeništima u Zagrebu tijekom školske godine i u mjesecu srpnju u Velikoj, te im i materijalnom potporom omogućite da na njima sudjeluju. Svim snagama molimo i radimo za duhovna zvanja koja su budućnost naše mlade biskupije i njezinog evangelizacijskog dijela. Biskup Antun, 14. travnja 2001. godine. U ovoj našoj crkvi, dušom iskrenom, nova se molitva slaže. Kristu milosrdnom. Otvaraju se oči da vide lice životom napačeno. Otvaraju se oči i pružaju se ruke za lice usrećeno. U oboma je Krist naše milosrđe, naš spas. A po njemu
na početku svega Caritas. Po nama Krist i dalje gladima umnaža hljeba. Žurimo, hitamo, trčimo, jer neizmjerje je i korak tek od zemlje do neba. Bog je ljubav, i tko u ljubav ostaje, u Bogu ostaje i Bog. Mnogima se danas sviđa govor o tome da je Bog ljubav. I doista, kako Boga bolje opisati ili domisliti nego riječju ljubav? Međutim, često se olako prelazi preko činjenice da se Bog u Kristu utjelovio kao djelotvorna i opipiljav ljubav, što su mnogi Isusovi suvremenici osjetili dok je prolazio zemljom čineći dobro. Poslanje svakog kršćanina je proći zemljom čineći dobro, a kako kaže evanđelist, po dobrim djelima ćemo se prepoznati. Biskup Antum, 17. prosinca 2000. godine. Crkvom težak je put. Treba poravnati mnoge staze. Na njima ožiljci grijeha koji bijahu i koji dolaze. U tišini i sami čistimo sjećanje svoje. I puni milosti za one koji u slabosti ljudskoj pokazaše tamno lice, molimo. Nebeski Oče, oprosti. Požeška crkva i biskup priziva. Priznajmo grijehe svojih predaka. S raspoloživom dušom i raskajenim srcem lakše je iz vlastitog suženstva, iz mraka. U molitvi našoj kćeri su i sinovi crkve nevino pali. Koji su ju žrtvom svojom sve nas obasjali. A kršćanskih heroja nemali je broj. Biser za biserom u martirologiji se slaže u Požeškoj crkvi. Neka u petak u našoj biskupiji u 17 sati zvone zvona svih naših crkava pozivajući vjernike na traženje oproštenja i davanje oproštenja, kao i u spomen mučenicima nedužno ubijenima ili osuđenima zbog svoje rasne, vjerske, nacionalne ili neke druge pripadnosti. Neka u iskrenosti kajanja i praštanja zasja veličina i slava naših mučenika. Predvodi ih blaženi Alojzije Stepinac. Dan čišćenja pamćenja neka u isto vrijeme bude popraćen u našoj biskupiji i slavnim spomenom mučenika. Već postoje zapisi svjedoka o mučenjima, ubojstvima i utamničenjima mnogih ljudi crkve u našoj novijoj povijesti, a neke valja još sabrati i dopuniti, te sastaviti martirologi Požeške biskupije da i budući naraštaji mogu uzdizati zahvalnost Bogu za njegove vjerne sluge i službenice. Biskup Antun, službeni vjesnik Požeške biskupije broj 4, 1990. godine i službeni vjesnik Požeške biskupije broj 2, 2000. godine. Thank you.
mijenja se lice zemlje i lice Požeške crkve. I kroz 10 biskupijskih ljeta promijenio se biskupijski grad. Na svakom mjestu, u svakom kutku, blješti hramova sklad. Šire se župe, rastu gospina svetišta. I buja crkva sveta. Zavičaj križa se širi u niski od 10 ljeta. Na njivi gospodnjoj prezbiteri, džakoni, vikari, sav Boži narod, redovnice i redovnici. I duhovni poklad zrel. Portal crkve, biskupov dvor, škole, dvorane, svećenički dom. Požeški akvarel. Dobrotom i radom mnogih hramovi sveti niču. I na svoj posvećen način pričaju požešku priču. U ime presvetog trojstva. Amen. Godine 2002. od gospodnjeg utjelovljenja, 23. pontifikata pape Ivana Pavla II. 5. obljetnice Požeške biskupije i ređenja njezinog prvog biskupa Antuna. 11. godine postojanja slobodne i međunarodno priznate Republike Hrvatske. U nazočnosti svoga časnog brata biskupa Paula Ibija iz Željezna i brojnih marijnih pobožnika iz mlade Požeške mjesne crkve i Gradišća. Isti biskup Antun dana 7. mjeseca rujna u predvečerje blagdana rođenja Blažene Djevice Marije, 11 godina nakon krvavih zločina u Voćinu i razaranja Marijina svetišta, položi temeljni kamen nove crkve Gospe Voćinske, koji blagoslovi papa Ivan Pavao II. U milosno vrijeme svoga pastoralnog posjeta Hrvatskoj godine 1998. prilikom proglašenja blaženim neustrašivog svjedoka vjere Alojzija Stepinca. Tako, Božjom pomoći i dobrotom ljudi, otpoče nova izgradnja gospina svetišta Požeške biskupije kao mjesta sabranosti i molitve njezinih štovatelja, spomena svima koji položiše živote za slobodu domovine i kao još jedno svjedočanstvo da je crkva Kristova živi hram koji vječan i nerazoriv stoljećima traje na slavonskim putovima vjere pod dragim okriljem i zagovorom Voćinske majke od utočišta. U potpisu monsignor dr. Antun Škvorčević, požeški biskup. Monsignor Paul Ibi, biskup Željezne. Monsignor Josip Devčić, predsjednik odbora za izgradnju svetišta. Velečasni Željko Strnak, voćinski župnik. Profesor dr. Vladimir Bedenko, projektant. Već 10. ljeto crkva nam putuje na strane 4 vjetra. Od Voćina, Pleternice, Bistrice i Lurda. Do katedre Svetoga Petra. Putuje i svjedoči vjeru u Krista svoga zavičaja. Krist, isti jučer, danas i uvijeke. S drugima nas spaja. U dobroj vjeri i nadi. Uči od Fatime, Avile, Sirakuze, od Judeje. Uči i prima dobro od svih. Jer vjera sve je. Pod vodstvom duhovnih pastira hitamo koraka laka. U vječni grad, kao i pred crnu gospu predragog pape Poljaka. Svuda odjehuju molitve zahvalnice. Svuda u ganuču srca teku suze radosnice. Nek dade Bog da smo uvijek na izvoru, na sikaru Jakovljevoj česmi. Da sijemo u radosnim suzama, žanjemo u pjesmi. Već 10 ljeta crkva nam na putu i kraj mi znamo njemu. Gospode, ti nas dodirnu da hodimo u tvoj mir, ka tvome gradu, nebeskom Jeruzalemu. Papa Ivan Pavao II. Prvi je papa koji je služio misu na hrvatskom jeziku. Tada je u propovjedi među ostalim rekao: dragi moji Hrvati, papa vas voli, papa vas grli, papa vas blagoslivlja. U teškim vremenima tijekom Domovinskog rata Sveta je stolica prva obznanila međunarodno priznanje Republike Hrvatske. Za vrijeme svoja tri pastoralna pohoda Hrvatskoj u svim govorima i gestama očitovao je širinu očinske ljubavi prema nama. Nije se sustezao govoriti o plemenitoj hrvatskoj zemlji i ljubljenom puku hrvatskom.
Kao svojevrsna oporuka zvuče riječi koje je izrekao u svom osvrtu na pohod Hrvatskoj 2003. godine. Neka Bog nastavi i dalje blagoslivljati i štititi Hrvatsku. Ona će pak imati uvijek povlašteno mjesto u mojim osjećajima i u mojoj molitvi. Neka vas voljeni i nezaboravni Papa Ivan Pavao II. Prati i blagosilja iz vječnosti s prozora očeva doma dok hodimo putovima njegove domovine. Biskup Antun, proslov molitvenika vodiča putovima Pape Ivana Pavla II. Božega 5. travnja 2006. godine. Isus Krist, jučer i danas, isti je i uvijek. Na čelu sa svojim pastirom, Požeška crkva odlučno priječi da od Krista uskrsloga važnije budu prazne o njemu riječi. Od praiskona Krist nam je isti i njegov duh u nama počiva. Da budemo jedno, kako Krist moli. Pastir Požeški ustrajno poziva. Krist ostaje uvijek u svojoj ljubavi. On nije mijena, on nije skrit. Jučer, danas, isti uvijek je. Ista mu je božanska bit. Tko u njegovoj biti ostaje, blažena vječnost postaje. To mu je nauka, sukus, zato je prozvan
Vir doctus episcopus ecumenicus. Prije 2000 godina progovorio je Bog snažno i konačno u sinu svome Isusu Kristu. U razgovoru s Nikodemom Isus je protumačio da je Bog tako ljubio svijet, te je poslao sina svoga jedinca da ni jedan ne propadne, nego da svaki čovjek ima život vječni. Tu temeljnu istinu želimo ispovjediti. Mi toj istini Božjoj koja je progovorila u Isusu Kristu vjerujemo. Tko to mi? Svi oni koji su kršteni i ispovijedaju se Isusovima, te se jedni zovu katolicima, drugi pravoslavcima, treći baptistima i evangelicima. A svima je Isus Bog i čovjek. Svima je presveto trojstvo svetinja. Svima je sveto pismo Božja riječ. Reći će neki, ali ipak smo različiti. Ne želimo to skrivati. No, zar uistinu moramo misliti jedni o drugima ponajprije polazeći od onoga što nas razlikuje? Večeras želimo Bogu zahvaliti što nam je poslao Isusa Krista, sina svoga, i što nas je u njemu dohvatila njegova ljubav. Želimo večeras iskreni ispovjediti i priznati: Bože, svima nama koji volimo Isusa Krista, kojima je On svetinja, Ti si blizu. Zašto onda da i mi ne budemo blizu jedni drugima? Biskup Antun, 18. siječnja 2002. godine. Oče do drago, školjko srmena, naše blago ljubav stamena, Lišce je tvoje nebeski žar, sja kao sunce od Boga dar. U krvi se rađaš posvetnoj, u čežnji, u ljubavi proljetnoj. Ti si bez grijeha istočnog tijela od ljubavi satkanog. Sebe si smrtno ranio da bi nas od zla branio. Ti si se zato rodio da bi svijet oplodio. Ti jesi život i život naš si trajao. Da bi nas po srcu svome vječno spajao. I crkvu nam život spaja, ma kako staza života teška, pa život ustrajno navješta, život ustrajno slavi crkva Požeška. Braćo, u Bogu koji je čovjekom postao, krenuo je nepovratni proces ulaska stvorenja u puno zajedništvo Božjeg života k dovršenju u konačnom smislu. Bog se za svoj koncept života zauzeo ljubavlju kao izvorom, prvom i posljednjom sastavnicom života, te stoga samo njegov naum ima puno jamstvo sigurnog uspjeha. Božje dijete je snažan poziv čovječanstvu da na račun nekih svojih vizija budućnosti ne iznevjeri Božji koncept, nego da se u nj uključi poštivanjem njegovih odrednica upisanih u čovjekovu savjest. Dopustimo da nas Božje dijete, Božić, još jednom podsjeti kako je svako stvorenje, prvenstveno čovjek, dar, a ne proizvod manipulacije za vlastite svrhe. Tako ćemo učiniti veliko dobro sebi, svojoj domovini i čovječanstvu. Biskup Antun, 12. prosinca 2001. godine. I tako se nastavlja hod crkve nam zavičajne. Uz dobra djela i riječi svete otajne. Na prostorima slavonskim davnih svetačja i gušća. S Kristom, po Kristu i u Kristu. Sa majkom, najvjernijom odvjetnicom našom, hvala ti, Gospode, što si kroz 10 ljeta širokogrudno dopustio da te dostojno slavimo u čistoći svojih duša, u
skrušenosti svojih srca. Hvala ti, Svevišnji, što si tolikima dao noge lagane. Ma i bolne, voljom si ih obdario da se upute na bezbrojna euharistijska slavlja. Da svjedoče zajedništvo s tobom i tvojim sinom u Svetom Duhu. Zajedništvo među nama ljudima po tvojoj neizmjernoj dobroti i milosrđu. Blagoslovljen budi, Gospode, što od tebe primismo. Dostojne svećenike, redovnice, redovnike, džakone i klerike. Tolike milosne dane i 10 biskupijskih ljeta koja si milosnim učinio. Budi blagoslovljen, Oče, u zahvalnosti našoj za sve odabranike tvoje. Hvala ti, vječni Oče, za biskupa Antuna. Daj mu i nadalje snagu duha i tijela da vodi nam mladu crkvu koja stasa. Da poučava, da posvećuje. Među bližnjima da svakome bude najbližnji. U tvojoj ljubavi da uzljubljen bude i po uzljubljenosti korača. Hvala ti, dobri Oče, za svaka usta koja tebe slave. Ti početniče života, po svojoj ljubavi, svojom božanskom snagom udahni nam života. Da ga imamo izobilja, da se hrvatska riječ u tvoju slavu prelijeva vjekovima. O dobri Oče, u teškim vremenima kušnja uzdrži vjerne, sve ljude, naše hramove i svetišta. Uzdrži crkvu katoličku svoju, prosvijetli sve kršćane da postanu jedno. Uzdrži crkvu hrvatsku i biskupiju požešku u zajedništvu do zadnjih vremena. Da tebi, po svima nama nedostojnima, bude hvala i slava, prvenstvo i čast u vijeke vjekova. Neka tako bude. Amen. Saluto nel mio nome e nel nome dei giovani di Avila. Dragi mladi, pozdravljam vas u svoje osobno ime, jednako kao i u ime svih mladih iz moje biskupije. Vi ho visto portando la croce di Gesù. Vidio sam vas kako ste nosili Kristov križ. Voi siete portatori di Cristo, cristofori, diciamo. Siete portatori di Cristo nella vita. Vi ste Cristovi nositelji, svjetlonoše. Vi ste zapravo svjetlonoše u životu. Noi troviamo in un mondo di speranza, ma di rischi anche. Nalazimo se u svijetu nade, ali i opasnosti. Abbiamo una grande speranza nell'Europa. Polažemo velike nade u Europu. L'Europa ci dà una grande speranza nell'economia.
Europa nam daje nadu ekonomije. Nell'economia e nel benessere. U ekonomiji, ali i u svakodnevni čovjekov život. Ma in Europa c'è il rischio anche della secularizzazione. Ali i Europi jednako tako postoji opasnost od sigurnosti. Della secularizzazione e dell'abbandono di Dio. Jednako od sekularizacije i napuštanja Boga. Santa Teresa vi dà la risposta a nostra situazione. Sveta Terezija daće vam odgovor za naše situacije. E l'unione con Cristo. A to je zajedništvo s Kristom. Siete uniti da Cristi. Budite ujedinjeni s Kristom. E con Cristo noi saremo, vivremo nella speranza e anche nella lotta costante contro il male. I s Kristom ćemo živjeti u nadi i u borbi protiv zla. Noi saremo giovani pieni de luce. Mi ćemo mladi puni svjetla. Pieni de luce contro le tenebre. Svjetlo koje će se boriti protiv tame. Vi saluto di nuovo, cari giovani. Još jedan put sve vas pozdravljam.